i dobrodošli. Evo nas u jednom video osvrtu na jedan prilično novi brand na hrvatskom tržištu. Radi se o tvrtki Zoppo koja proizvodi smartfone. U Kini je se već ubraja među prvih pet najvećih proizvođača smartfona, a dobili smo ga na testiranje od naše domaće tvrtke Hangar 18 koja ga prodaje u svojim web trgovinama i fizičkim trgovinama. Model koji je na testu trenutno je ZP980, radi se o malo jačem uređaju. Što se tiče specifikacija i općenito karakteristika, on je prilično visoki rang. Spada u visoki rang, ima 5-inčni zaslon i to Full HD 1080p. Znači na toj dijagonali u tomu daje nekih 440 piksela po inču gustoću točaka, a to je mjerljivo sa najskupljim uređajima, puno razvikanijih imena Samsunga, HTC-a, Nokia i tako dalje. Što se tiče ostalih karakteristika, on je stiže isto tako sa malo jačim hardverom, doduše MediaTekov procesor, međutim u njemu su 4 Cortex A7 jezgre na taktu od 1,5 GHz. I vidjeli ste vjerojatno u tekstualnom dijelu recenzije da postiže prilično visoke rezultate na AnTuTu benchmarku. 2 GB RAM-a isto se ne nalazi tako često na ovako, ajmo reći, pristupačnijim uređajima. 32 GB interne memorije, doduše ona je razdijeljena, to ćemo vidjeti kasnije, u dva dijela. A što se tiče općenito izrade i kvalitete izrade, Zoppo ZP980 je jako, jako kvalitetno izrađen uređaj. Ima ovaj aluminijski okvir okolo, oko cijelog uređaja. Plastika sa stražnje strane, ali je prilično kvalitetna, nema krckanja i šuškanja, ali što smo nekad prije davno znali na mobitelima vidjeti. Cijela konstrukcija djeluje prilično čvrsto i prilično jako, da ne kažem robusno. Premda je uređaj sa svojih 8,5 mm debljine prilično tanak i elegantan. Dobro, 5-inčni uređaji su za većinu korisnika i dalje veliki, ali njihove dimenzije se bez obzira na dijagonalu zaslona ipak malo smanjuju, tako da i ovdje imamo malo manje mesa, kako mi popularno kažemo, ali uređaj općenito djeluje vrlo, vrlo elegantno. Kao i svaki drugi kineski smartphone, Zoppo ZP980 dolazi sa dual SIM sustavom, odnosno sa dva utora za SIM kartice. Ovdje vidimo, s desne strane imamo micro SIM, utor sa lijeve strane, odnosno u sredini, mini SIM, standardni, a ovdje skroz lijevo imamo utor za micro SD memorijske kartice kojima se može dopuniti i onako prilično velika memorija. Prima kartice do 64 GB kapaciteta. Što se tiče ovih micro i mini SIM utora, oba podržavaju rad na 3G mrežama, znači nije bitno u koju ćete karticu, u koju utor staviti. Na oba ćete moći koristiti, znači brži prijenos podataka. Prije smo imali na dosta kineskih uređaja slučaj da je samo jedan utor podržava 3G, a drugi samo 2G. Ovdje oba utora podržavaju i 2G i 3G. Kad je softver u pitanju, Zoppo ZP980 je temeljen na Androidu 4.2. Znači jedna od ne baš najnovijih verzija, međutim još uvijek prilično svježa, jer je upotrebi na većini novih uređaja, ali još uvijek dosta uređaja, čak smo vidjeli sad i na ovogodišnjem CES-u, dosta uređaja dolazi još uvijek s Androidom 4.2, jer neke razlike u odnosu na 4.3 još nema, a jedino su ovi najpoznatiji proizvođači tek sada predstavili prve uređaje na 4.4 KitKat Androidu. Nadogradnje sučelja nema, znači imamo klasični onaj čisti Google-ov goli Android. Nema bloatvera, nema nekih nepotrebnog softvera. Sustav zbog toga djeluje i radi, prilično glatko, fluidno, kretanje kroz izbornike je više nego instantno, tako da s te strane stvarno nema nikakvog prigovora, a i ovaj hardware koji je četverojezgreni procesor i 2 GB RAM-a prilično dobro se nose s bilo kojom zadaćom koju mu date. Ovaj hardware također podržava i zahtjevnije igre. Evo, instalirali smo Asphalt 7 Heat
iz nekog razloga Asphalt 8 Airborne nije, nije bilo moguće instalirati, vjerojatno zbog neke inkompatibilnosti s procesorom. Uglavnom, ovo radi prilično dobro, za razliku od onog Gigabyte kojeg smo zadnji put testirali. Ovo, ovdje nema zapinjanja i ovaj hardware se jako dobro nosi sa ovom prilično zahtjevnom igrom. Mada je ovdje akcelerometar malo osjetljiviji, tako da čim malo nagnete, on reagira. Evo kao što vidite, igra ide prilično glatko. Baš treba malo pripaziti kako se naginje ovdje, zato jer je, kažem, akcelerometar malo osjetljiviji nego na nekim drugim modelima. Manje zahtjevne igre će također letjeti, kažem, bez ikakvih poteškoća, bez ikakvih problema. Evo recimo Temple Run 2. Znači, nema nikakvih poteškoća. Kad je multimedija u pitanju, možemo svakako spomenuti video, prikazi i streamanje videa na ovom 5-inčnom Full HD zaslonu. Video je prilično dobar, prikaz odličan, pogotovo ako imate neki film u toj istoj rezoluciji, jer će uređaj bez problema odvrtiti to, tu rezoluciju. Znači, teško je to ovako dočarati, ali kad se gleda uživo, zaslon je stvarno odličan, prikaz je izvrstan. Vanjski zvučnik isto, ajmo reći da ga možemo svrstati u neki prosjek, što se jačine tiče, ili možda malo iznad prosjeka. Prodajni paket sadrži slušalice, ali one nažalost nisu in-ear, nego su obične, ali snaćete se i s njima. Uglavnom, audio izlaz je, zvuk je prilično kvalitetan, bistar, bez šumova. Ono što nam se ne sviđa je osvjetljenje, odnosno nepostojanje ili jako slabo osvjetljenje kapacitivnih tipki. Evo na ovom konkretnom primjerku, jednostavno po danu, a ni po noći nije puno bolje, jel? One se jednostavno ne vide, znači morat ćete otprilike nagađati gdje je koja. Doduše, uređaj zavibrira kad osjeti da je prava tipka pogođena, odnosno bilo koja, znači sredina, ovdje imamo ovu za opcije i ovdje je back tipka. Druga stvar koja nije baš, koja nam se isto tako ne sviđa, je način na koji je riješena zaštita zaslona. Znači, naljepljena je jedna, to se u biti, to je jako dobro napravljeno, međutim vidi se ovdje na nekim dijelovima, se vidi kao ovdje kod ove prednje kamere, da je korištena folija. Znači, klasična folija za zaštitu zaslona koja se inače može kupiti za bilo koji uređaj. Ali, generalno, jako dobro je riješena, jako dobro je postavljena, tako da vi to na prvi pogled ne možete ni primijetiti da ta folija postoji. Eto, sad možete kad uređaj, ako se odlučite za kupnju, na kraju možete sami odlučiti hoćete li tu foliju skinuti ili ne. Kad uređaj izvadite iz kutije, on dolazi praktički sa dvije folije. Znači, s onom glavnom, na kojoj imamo logo proizvođača, i ovom drugom koju nećete tako lako primijetiti. Bez obzira, kažem, ona je, bez obzira što je to folija, zaslon je responzivan i nema nekih problema u
korištenju. Kamera uređaja ima senzor od 13 megapiksela, imamo i LED bljeskalicu koja je onako neke prosječne jakosti. Znači imamo standardno, klasično sučelje kamere, moguće je snimati do 13 megapiksela slike, znači možemo fotografirati 8 megapiksela, 5, 3, 2, 1,3 i evo od ovih najmanjih. Što se tiče videa, možemo snimati u 1080p, to je označeno sa HD, ova Fine znači da je 720p i ove su dole manje rezolucije. Tu su podržani standardni parametri, znači nekih posebnih iznenađenja što se kamere tiče nema, a što se kvalitete slika tiče, vidjeli ste primjerke u tekstualnom dijelu, tako da su oni u dobrim svjetlosnim uvjetima jako dobre, a u onim manje, malo manje dobrim, jel, isto malo manje dobre. Isto tako i sa videom, sve je već opisano. Jedino što još eventualno treba reći je spomenuti baterija od 2000 mAh koja će izdržati, ajmo reći jedan dobar dan. Od ujutro do navečer, bez ikakvih problema, osim ako ne pretjerujete.